Odbijanje svjetlosti i ravno zrcalo. Svjetlost se u vakuumu i drugim optičkim sredstvima širi pravocrtno. Kada se na putu svjetlosti nađe neko tijelo koje je tamno, kao čađ, ono će upiti svjetlost. Ako je prozirno kao voda, jedan dio svjetlosti će propustiti, a jedan dio odbiti, a ako je glatko i svjetlo kao metalna ploča, svjetlost će odbiti. Ravna glatka ploha od koje se odbija svjetlost naziva se ravno zrcalo. Na ravnom zrcalu svjetlost se odbija tako da je kut odbijanja zrake svjetlosti jednak putu upada zrake svjetlosti na zrcalo. To je zakon refleksije svjetlosti. Kut upada zrake svjetlosti označava se sa alfa, a kut odbijanja sa beta. Kada na ravno zrcalo pada snop paralelnih zraka svjetlosti i nakon odbijanja zrake u snopu su paralelne. Svjetlost se odbija i od površine koje nisu ravne, već hrapave, kao na primjer papir. Kada na takvu površinu pada snop paralelnih zraka svjetlosti, pri odbijanju taj se snop rasprši. Takvu svjetlost nazivamo difuzna svjetlost, a takvo odbijanje difuzno odbijanje. Posljedica difuznog odbijanja sunčeve svjetlosti na česticama u atmosferi je dnevna svjetlost, a zbog difuzne svjetlosti osvjetljene predmete vidimo iz svih smjerova. Kada stanemo ispred ravnog zrcala, u njemu se pojavi naša slika, koja je jednake veličine kao i mi, i uspravna. Čini nam se da se slika nalazi iza zrcala na jednakoj udaljenosti od zrcala kao i mi. Ta slika ne postoji iza zrcala, već nastaje u našem oku. Svjetlost koja se odbija od zrcalo ulazi u naše oko i čini nam se da se produžeci odbijenih zraka sijeku iza zrcala. Takvu sliku nazivamo nestvarnom ili prividnom. Ako upaljenu svijeću postavimo ispred staklene ploče koja predstavlja ravno zrcalo, a drugu svijeću koja nije upaljena iza staklene ploče na jednaku udaljenost, vidjet ćemo da obje svijeće gore. To je prividna slika plamena upaljene svijeće.